Još jednom pozdrav svima. Nalazimo se na japanskim otocima. Ponedjeljak, vruć je dan. Evo, tu smo prošli put bili. Tamo su japanski otoci. Do ovoga mjesta dolazi se magistralnom cestom Bihać, Ključ, Sarajevo. Mjesto Račić, to je znači malo više od Ripača. Nema 3-4 km glavne ceste. A mi sad idemo posjetiti Dvoslap i Troslap, uzvodno gore kanjonom Une. Piše biciklistička staza nekih 5,5-6 km tu u ovome pravcu. Kasnije ćemo probati dignuti dron. Pravimo snimke, ovo ispred je gore Pješivica. Tu desno je rijeka Una. Znači sada tu pičimo ovom cestom uz rijeku Unu da istražimo još malo ovih ljepota nacionalnog parka Una. Pa eto, uživajte, uživat ćemo i mi sigurno. Sad je krenuo taj naš put. Uz rijeku idemo. Evo ovdje prelazimo prugu. Viš ovaj. Da bi sad bili plavala. Evo, nastavljamo se kretati stazom. Sad smo izišli van naselja. Una sad ovdje radi jedan luk, pa će se opet gore spojiti po karti. Tako da ćemo vidjeti to. Tu napušteno, jer tu biti novo izgrađeno. Eno, tamo smo bili, to je Lohovo. Eno gore, kaskade. Evo, ovdje se svugdje može kupati. Pogledajte ovo. Sad se put skroz sužava i nastavlja ovdje uz vodu ići.
put je dole zarastio pa smo se sad prebacili prugom. Idemo, ovo je bivša unska pruga. Sad, pošto je dole jako gusto, sad prugom idemo do dvoslapa i troslapa. Nekih cirka 300 metara. 400 maksimalno. Evo, tu sad dole ide put. A ovo tu je sad dvoslap i troslap. Sad se tu dole spušta. Prelijepo mjesto. Staza se gore ide. Evo, uspjeli smo doći malo prugom, malo kroz ovu zapuštenu stazu. Evo, znači ovdje ima stvarno prekrasnih mjesta. Tamo je kao neki otok. Ovaj je to u sredini. Odlično. Sada se vraćamo, u biti po kartama smo pronašli i dvoslap i troslap, to je ovo malo iza. Tako da možemo reći, znači prošli smo i dvoslap i troslap, put nam je u biti uspio. Sad tu radimo odmor i onda povratak nazad. Još jedno mjesto u nacionalnom parku Una koje smo posjetili. Evo, pokušavamo, ovdje je voda, voda je hladna, ušli smo malo, ali baš je hladna. Ovdje tu sad ima sigurno 5-6 metara dubine, ali osvježenje. Evo, sjedenje u planinskoj rijeci, ovdje na slapovima, sjed, uživat, Jan.
Kako osvježenje, ovo se riječima ne može opisati. Ja. A i s ovim prizorom se opraštamo danas. Znači, kupanje u planinskoj rijeci. Ovdje na slapovima. Neopisivo. Neopisivo. Eto, šaljemo vam onda. Eno i rafting dolazi. Šaljemo vam lijep pozdrav iz dvoslapa sa Nacionalnog parka Una. Hvala na gledanju i do sljedećeg puta.